i svaki je prilike težak, ali mislim da grupa nije loša. Ponovo Francuzi, ne možemo njih nikako izveći i mislim da je bio red da ih prošle pobjedimo i s tim sam zadovoljan. Austrija i Danska ekipa smo možemo vidjeti, mislim da je sjajna grupa i da će nam biti sjajna priprema za svjetsko prvenstvo. Liga nacija će nam biti dobra, dobre utakmice i za nas mislim ovaj put lakša nego što je bila prve dvije godine i da mi imamo se pravo nadati dobro rezultat. Je li možda ove godine čak i važnija nego prije, baš posebno zato što će vam finalne dvije provjere biti jake utakmice prije svjetskog prvenstva? Uvijek je bila važna, ali nekako Liga nacije meni kao izborniku je pravila dosta problema jer nismo baš bili neuspješni. Ove godine očekujem zaista bolje i kvalitetnije i da će se konačno spustiti zdaj kako treba. Imamo protivnike po mjeri i mislim da je to za nas dobro. S Francuzima znači dok ih ne dobijemo igramo? Pa izgleda da, evo stavno dobijaju Francuzi, ja sam mislio Italijane, ali evo došli su Francuzi i red da im se važiramo. Evo, hvala.